Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Zdravi bili Dalmacijo. Evo ukratko sadržaja. U susret smo turističkoj sezoni, a u našoj županiji već su u tijeku brojni zanimljivi projekti na tom području. O svemu više govorit će Lino Ursić, savjetnik za turizam u Upravnom odjelu za turizam i pomorstvo Splitsko-dalmatinske županije. Kako je vrijeme karnevala i mi ćemo danas u emisiji o tradicionalnom maskembalu u prostorijama Dječjeg zbora Srdelice i to večeras. A najavu ćemo imati nešto kasnije s našim gostom, inače dugogodišnjim članom Srdelica, Markom Marićem Banjom. Biće tamo večeras veselo, dodjeljivat će se i nagrade, bit će prava fešta, pravi karneval. Toliko za uvod, malo ćemo zasvirati, onda poslušati kako nas vrijeme sutra očekuje. Pisma, nećeš ni ti. Tebi je pisma bila tvoj dom, svi su te slušali i živili s njom. Dušu i tijelo s pismom si nam da, i još će se pivat, ružo moja. Pod vedrin nebo stara glava,
Sutra će na sjevernom Jadranu i Gorskom kotaru biti umjereno do pretežno oblačno, lokalno uz malo kiše. U ostalom dijelu Hrvatske još prije podne pretežno sunčano, potom porast na oblake sa zapada, na večer raste vjerovatnost za mjestimičnu kišu. Zapuhat će umjeren i jak sjeverozapadnjak u Gorju s olujnim udarima, a na Jadranu jugo. Na kopnu temperatura od 1 do 5, na Jadranu između 9 i 12, a najviša dnevna između 13 i 18 stupnjeva Celzijevih. Nima, naš koju mom je zima, ladna stina časa za te ruko svojom te plija, pada zvizda, katica iz gizda, mir je našla. Su tepli vitri bez tebe, bez tebe vapori su stali, stali Jesu znali da mi nećeš doći. Bez tebe galebi su bili, bez tebe oteplini oli potisnili. Bez tebe sve je nika tuga. Baš kada se ona meni ruga, a tebe nima. Tebe nima, ni oseka, ni plima, nisu meni više važne, niti potrebe. Pismu piše, u njoj za te više, svaki bez nas zna, ja sa njemu. Su tepli vitri bez tebe, bez tebe vapori su stali, stali Jesu znali da mi nećeš doći. Bez tebe galebi su bili, bez tebe oteplini oli potisnili. A naš današnji gost je Lino Ursić, savjetnik za turizam u Upravnom odjelu za turizam i pomorstvo Splitsko-dalmatinske županije. Lijep pozdrav. Dobro došao. Lijep pozdrav. Dobar dan i hvala na poziv. Evo malo za šire gledateljstvo, predstavimo jedan drugačiji pristup
turizmu na, evo, reći ćemo dvije osnovne podjele, pa onda projekti koji su neki već u tijeku, nešto je u planu. Ajmo malo od ove osnovne podjele, kako vi to kažete? Pa, znate šta, evo, Splitsko-dalmatinska županija, odnosno područje Srednje Dalmacije, drži se okosnicom hrvatskog kulturno-povijesnog nasljeđa. Upravo na tom tragu provodi se veći broj projekata vezano na uz kulturni turizam. A sada, kako je kulturni turizam toliko širok pojam, ovdje ćemo govoriti o dva specijalistička oblika ili selektivna oblika kulturnog turizma kojeg Splitsko-dalmatinska županija provodi kroz svoje programe, to je vjerski turizam i arheološko-povijesni turizam. Okay. Što se tiče vjerskog turizma, evo, mogu reći sa jednom velikom radošću da krećemo na projekt revitalizacije staze Grospe Sinjske, koja je bila provedena kroz IPA projekt Hrvatska Bosna i Hercegovina periodu 2013-2014. Međutim, nažalost, nikad nije zaživjela u pravom smislu riječi. Stoga smo u sklopu razvoja, sveukupnog razvoja vjerskog turizma na području Srednje Dalmacije odlučili krenuti u projekt revitalizacije same staze. A u kojoj ste fazi trenutno? Pa evo, sada smo sa pripremnoj fazi da napravimo prvi dio staze od Solina do Sinja. A onda ćemo u drugoj fazi projekta preći na grad Trilj i do granice sa Bosnom i Hercegovinom. I onda ćemo sa partnerima u Bosni i Hercegovini dogovarati daljnje korake. Međutim, ono što je zapravo intencija kroz to je riječ revitalizacija, da zapravo uputimo hodočasnike i sve posjetitelje županije upravo na taj povijesnu stazu. Da, da. To je konačnici zapravo cijeli kompletnog tog projekta. A i na ovom području arheološkog povijesnog dijela turizma ste vrlo aktivni. Evo, tu je nekoliko projekata dosta paralelno tu, dosta smo tu projekata, saista smo tu dosta projekata, kako se kaže, osmislili i provodimo ih već u realizaciji. Ja ne znam od kojega ću prije krenuti, ali ajmo krenuti od jednog najprepoznatljivijeg u ovom trenutku, to je Rimske ceste. Znači, to je projekat praktički od 2010. godine, koji se provodi u više etapnih faza i trebao bi biti gotov do 2021-2022. godine, kada bi nakon kompletne ubikacije, inventarizacije rimskih cestovnih komunikacija na području, našem području županije, krenula njihova turistička valorizacija. Zapravo, čemu se tu radi? Rimske ceste su zapravo nama poslužili kao nekakva disperzivna točka u prostor u zaleđu Splitsko-dalmatinske županije, kako bi uz drevne stare komunikacije zapravo mogli turistički valorizirati veći broj manjih, takozvano kolokvijalno nazvano manji broj arheoloških lokaliteta. Drugi projekat, isto iznimno važan, to je projekat interpretacijskog centra rimskog vojnog logora Tilurium, lokaliteta Tilurium na području naselja Gardum. I ono što smo, na što moramo biti ponosni, da smo prvi u Hrvatskoj koji će raditi na projektu eksperimentalne arheologije kroz rekonstrukciju rimske vojne spavaonice in situ na području nekadašnjeg rimskog vojnog logora. A to baš zvuči zanimljivo. Pa znate šta? A tko sve radi? Ma na tom projektu su zapravo, to je partnerski projekat između Splitsko-dalmatinske županije, turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije i grada Trilja. Dakako, mi sarađujemo sa odsjekom za arheologiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, koji već od prošlog stoljeća, znači 90. godina prošlog stoljeća, mislim 20. stoljeća, provode intenzivna istraživanja upravo na lokalitetu rimskog vojnog logora. A tu je i vodič podvodne baštine Splitsko-dalmatinske županije. Evo, donijeli ste nam i dva primjerka u studio. Kome je zapravo namijenjeno? Pa ovako, prvo ću iskreno nešto još reći, da smo veoma ponosni na ovaj vodič. Mi smo prva županija praktički koja je osmislila taj kulturno-turistički vodič i od 200 registriranih arheoloških podvodnih lokaliteta, ovdje je sabrano 27 i koji su sada pristupni roniocima. Dakle, ovo je, ajmo tako se nazvati, izraziti ronilački turizam, dio ekskluzivnog turizma. To je broj ronioca koji zapravo dolaze upravo u određenu destinaciju da posjećuju određene podvodne arheološko-povijesne lokalitete u velikom porastu u svijetu. Iz toga smo prepoznali da moramo na tom tragu izdati ovaj vodič. Ja sam ovom prigodom zahvaljen i autorima vodiča, a dvojici arheologa, normalna stvar, gospodinu Saši Denegriju i Silvi Kukoć. Koliko je trebalo, evo, da vodič izađe na svjetlo dana? Kako se radio, možda će biti zanimljivo gledateljima, kako je nastajao vodič? Pa bila je, zapravo intencija je bila kako bi zapravo tu podvodnu, znači arheološku baštinu prezentirali širom krugu ljudi. Znate šta,
obično ova kompletna baština je svima dostupna, ali ova podvodna je, ona je specijalistička, jel? Ne možemo svi, nažalost, zaroniti do nekih određenih dubina. Stoga smo na tom tragu promišljanja, hajmo da se okrenemo i tom, dijelu publike koje zaista zanima podmorje, hrvatsko podmorje, ovo poglavito ovog našeg Jadrana, i kroz više razgovora smo odlučili kroz program koji je bio prošle godine 2019. a odnosi se na maritimnu baštinu, smo i realizirali ovaj projekat. Da. A ima li zainteresirani, da tako kažem? Itekako ima zainteresirani. Još to je uvijek ona tržišna niša koja nam tek dolazi. Da. I turisti isto? Apsolutno. A naš svit, ono što bi se kazalo, ali, mislim, taj vodič je za svih u stvari. Je, najviše zanimaju ih antičke galije. Aha. I ove legende koje kruže o zlatu na njima. Međutim, nema zlata, ima preko amfora trgovačkog. Dakle, da poglavito to. Ono što je zapravo interesantno naglasiti, da ovaj vodič obuhvaća baš povijesni period od antike do novodobnih brodoloma. Ja? Odavno već i u Splitu i u našoj županiji turisti očekuju sadržaj. Sadržaja imamo, turisti nam se zadržavaju i u gradu i uopće u županiji. Zaista Split više nije tranzitni grad. Gdje smo na tom putu i očekuje nas još puno posla? Kako vi to sve vidite u nekoj budućnosti? Pa ja se nadam da će zapravo u pravom smislu riječi Split dalje rasti sa brojem posjetitelja. Dakako, turista koji će sve više i više dolaziti u Split. Ali ono što je zapravo moje mišljenje, najviše bih volio da taj segment privlačenja gostiju turista u gradu Split bude taj urb svetus, to je povijesna jezgra grada Splita i Dioklecijanova palača, dakle na UNESCO-ovom popisu od 1979. godine. I upravo sada kada se dotičemo UNESCO baštine, ako mogu upasti u taj dio priče, imamo dugogodišnju suradnju sa Arheološkim muzejom u Zagrebu i upravo na tu temu ćemo u listopadu ove godine imati veliku izložbu u Arheološkom muzeju u Zagrebu, UNESCO lokaliteti na području Splitsko-dalmatinske županije. Da. Imate li dovoljno suradnika u upravnom odjelu za turizam i pomorstvo Splitsko-dalmatinske županije s obzirom na evo brojnosti i opsega? Imamo, ima veliki broj projekata, ali kažem, na kraju krajeva za ovako specijalističke oblike turizma, jel, kao što je arheološko-povijesni i vjerski, uvijek normalno stvar komuniciramo sa onim dijelom struke s kojim moramo iskomunicirati neke projekte da bi bili provedbeni u praksi u svakom slučaju. Prerano je još zapitati, ali evo pitat ćemo što je realno, recimo to tako, očekivati u sezoni pred nama. Svake godine obaramo rekorde i tih noćenja i posjeta. Idemo li i dalje tim uzlaznim trendom? Ja apsolutno se nadam da ćemo biti u daljem porastu, ali ono što mi posebno bi meni zapravo, dakle, kao onome koji živi na području Splitsko-dalmatinske županije radi zapravo da zaživi i zaleđe Splitsko-dalmatinske županije i unutrašnjost otoka. Tako da se zapravo posjetitelji ne upoznavaju samo sa lijepim suncem i morem, nego će onim prirodnim i kulturno-povijesnim nasljeđem koje baš baštini Splitsko-dalmatinska županije. Dakle, imamo mi još puno toga za itekako puno. I zaista sam sretan i ponosan da smo u upravnom odjelu za turizam i Splitsko-dalmatinska županija zajedno sa turističkom zajednicom Splitsko-dalmatinske županije da upravo radimo na ovakvim projektima. Jer zapravo ovo su projekti budućnosti, budemo realni. Da. Želim vam puno uspjeha i dalje na tom putu. Evo, ako ste htjeli još nešto možda dodati, kazati, što bi mogli zapamtiti možda eto, gledatelje. Želio bi svima nama uspješnu novu sezonu i želio bi zapravo da bude u porastu broju dolazaka turista koji su zainteresirani za kulturni turizam. Aha. Eto, hvala vam lijepo na pozivu. Hvala vam. Hvala vam. Koškoja zapini, kad polomi borove i stine, doću pri nju da je zalivi,
ću joj srce na škaline. Molit ću za ljubav zadnji put, da otvori mi svoje škure. Ladno moru pustit ću se blid i ljud. Ako ostavi me refulima bure, proplakat će srce moru svoj. Dragi i poštovani prijatelji, dobrodošli na prvi 25. rođendan sajma Gast. U Spaladium Areni. 8 sajmova u jednom i svakodnevni show. Od 26. do 29. veljače. Svi smo pozvani. Sajam Gast, svaka čast. Živjeli u slast. Najljepše zajedničke trenutke, protkane osmjesima, srećom, pažnjom i ljubavlju. Kuhinje ambijenta kroz život zajedno. U Parku prirode netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora.
U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Posebno posebne, točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Restoran Gašpić pruža sve vrste ugostiteljskih usluga, od organizacije krštenja, pričesti, krizme, rođendana i maturalnih večeri. Posebna ponuda restorana je organizacija vjenčanja u sali do 200 osoba. Tu su i u organizaciji raznih seminara i prezentacija, isto tako dolaze i u vaše domove i poslovne prostore, te organiziraju catering i sve druge vrste ugostiteljskih usluga. Dođite u restoran Gašpić i uvjerite se. Već tradicionalno splitski dječji zbor Srdelice u svojim prostorijama ima maskembal. Maskembal će biti i večeras u 19.30 i evo koristimo priliku da vas svih pozovemo. Ako već niste negdje angažirani na maskembalu, dođite i sa Srdelicama proslavite i ovogodišnji karneval, a mi ćemo to najaviti zajedno s njihovim dugogodišnjim članom Marko Marić Banje. Lijep pozdrav, dobro nam došao. Danas si doktor. Da. Doktore Marko, dobro nam došao. Ima li gripe u Splitu? Koronavirusa nema? Nema. Nema puno bolesne djece, nema. Ili? Uh-huh. Oće li večeras svi zdravi biti dole u Srdelicama? Oće. Dobro, evo malo šale, ali i bez šale ti si danas stvarno doktor. Da. Dobro, čija je to bila ideja, to dijelo? Moja je mamina. Tvoja je mamina. I kako se osjećaš kao doktor? Pa kako dobro. Dobro, a taj tu flaster koji imaš, to nije dio nije. Tvog maskirnog odijela, nego je to živa istina. Šta se dogodilo? Pao sam na igralištu i šiva. Znači i doktorima se dogodi da padnu i da šivaju. I da. Onda moraš ići prvo u bolnicu tamo na svoje radno da. Mjesto, jel? Da. Pa ćeš onda doći u Srdelice. Da. Mi imamo ovdje jedan kratki video zapis. Da vam malo prenesemo to ozračje, kako to izgleda u Srdelicama, taj njihov tradicionalni maskembal. Evo, prije ono što pusti, evo i snimka. Evo Marko, bude tu veselo. Što si ti bio prošle godine, ali se vidiš možda tu? Prošle godine sam bio policajac. Evo ga, tu je policajac. Da. I onda, kako to izgleda? Pa, veselite se, plešete, da. Imate jedan špalir, jednu modnu reviju, da. Mogli bi to tako kazati. A roditelji koji nisu maskirani, oni su u žiriju. Aha, znači imate žiri, tako će biti večeras. Da. I onda se dodjeljuju diplome. Da. Najboljim maskama. Da. Jesi ti kad dobio neku nagradu? Ne. Ko zna, možda ove godine? Da. Možda ove godine bude tvoja sretna da. Godina. Evo, tu su njihove poruke, vesele se. Ja ću iskoristiti priliku još jednom kazati da Srdelice vas svih pozivaju, dakle i male i velike, s time da djeca se natječu. Da. Evo, tu je njihov umjetnički ravnatelj Jovica Škaro, koji se isto tako maskirao.
Evo, tu je i pozivnica. Za večera sa maskiraju se i roditelji? Da. Ali za njih nema nagrada, da, nego za djecu. E, a onda tu ima još jedna zanimljiva priča sa tim diplomama. To su neobične diplome. Isto su onako vesele, šaljive, nisu to baš uobičajene nagrade. Recimo, u vas u Srdelicama se dobija diploma za cmizdrekalo. Da. Uf, jesi ti cmizdrekalo? Pa, znači neće ta diploma kod tebe. Neće. A li ima cmizdrekalo u Srdelicama? Ima jedne godine, je dobio jedan i odmah je počela plakat. E, odmah da potvrdi da je zaslužio. Da. Evo ga, to je za cmizdrekalo. Da. Časni, trizni i nelupeški sud dat je nagradu i titulu cmizdrekalo. Šta misliš, hoće li curica ili dječak ove godine? Curica. Znaš ti koji, ali nećemo kazati. Nećemo kazati, nek se oni natječu. E, onda bude još tu diploma u dičijem karnjevalu maloga Splita. E, vidjet ćemo poslije ako budemo mogli izlistati. Uglavnom dobijete za najmaškaru, da, najsmišniju, najdražu. Da. Evo ih opet malo. Prepoznaješ ti ove svoje kolege? To su da, sve Srdelice. Evo, to je ta revija. Evo, i to je naša Snježa tu, asistentica u dječjem zboru Srdelice. Marko, u što se djeca najviše vole maškara? U likove iz bajke. U likove iz bajke. Da. A curice? One vole, evo vidim, tu ima princeza, Bila. A onda da iskoristimo priliku, uskoro se održava Međunarodni dječji festival Mali Split. Da. Ja sam čula da će ovo biti najbolji festival do sad. Od svih ovih godina do sada. Da. A još vam je 30. Da. A prije toga se još nešto veliko u Splitu događa. To je veliki humanitarni koncert Dječjeg zbora Srdelica. Da. Gdje? U Hrvatskom kazalištu HNK. Bravo, doktore. U Hrvatskom narodnom kazalištu to će biti koncert pod nazivom Pozdravimo djecu svijeta. E, to je jedna stara pjesma od Srdelica. Da. Ja mislim da je ta pjesma starija od tebe. Je. Tu pjesmu je vaš umjetnički ravnatelj Jovica Škaro izvodio na Splitskom festivalu sa starim, sad već nekim Srdelicama. Osvojili su i nagradu i zato će vam baš biti naslov koncerta taj Pozdravimo djecu svijeta za dječju onkologiju. Evo da iskoristimo priliku da i to kažemo, iako ćemo i mi biti pokrovitelji tog koncerta. Znači, kakav je sad dalje plan? Ideš skidat te punte, je li tako? Da, i onda na maškare. I onda ideš dole u Srdelice na maškare. Ko će donijeti krafne? Jedna mama iz Srdelica. A, teta Sanja nosi krafne. Aha. Je li ona ozbiljna, je li ona pouzdana? Je. Će ona donijeti te krafne? E, čula sam da će biti s mermeladom, s vanilijom i čokoladne. Da. Šta si ti naručio? Vanilija. Vanilija. Sto tvoje omiljene. Dobro, Marko, je li očekuješ neku nagradu ove godine? Da. Baš si tip-top pravi doktor. I još si ih ovdje predstavio lijepo, da, javno i to. Rekli smo, pozivamo svu djecu. Da. Što večeras djeca koja dođu u prostorije Dječjeg zbora Srdelice na adresi Petrova 4 mogu očekivati? Što će biti dole? Veselje, zabava i muzika. Eto, čuli ste sve, draga djeco, a vi veliki također ste pozvani. A ko zna, možda neko od vas osvoji jednu od ovih vrijednih diploma. Toliko za sad, toliko za danas. Da. Ko se želi dalje družiti sa Srdelicama, evo u 19:30, njihov je tradicionalni maskenval u njihovim prostorijama. Čuli ste, svi ste pozvani, bit će krafni, bit će dobre pjesme, plese, izabrat će se najbolje maske, a onda dalje pratimo vaše pripreme za humanitarni koncert Pozdravimo djecu svijeta, a onda pratimo kako će teći polufinale i finale, da, za izbor pjevača i izvođača ove godine na 30. Malom Splitu. Doktore, hvala vam što ste bili danas naš gost. Evo vam jedna petica za kraj. Hvala vama. Dobrodošla u moj svijet,
svojom dugom premosti ovo more i zaplavi moje nebo. Kad jesen u oči dođe, neke više tvojih boja na portretu mojih snova. Jer boje će podamnit, a ljubav bit će dug koji neću moć ti vratit. I ne znam što tražim posvuda, kad tvoja ljubav je ko duga, premosti ovo more sa njom. Neka mi Bog bude teža, tvoje ruke budu mreža, kao jeka tvoje ime odzvanja, dok ne uzvratim ti ja na tvoju ljubav. Ljubav, dok ne uzvratim ti ja. Neba me povedi, nije važno da nas vidi zvijezda pod kojom sanjamo mi. Nek je više tvojih boja na portretu mojih snova. A ljubav, ljubav bit će dug koji neću moć ti vratit. I ne znam što tražim posuda, kad tvoja ljubav je ko duga, premosti ovo more sa njom. Kad tvoja ljubav je ko duga, premosti ovo more sa njom. Neka mi bol bude teža, tvoje ruke budu mreža, kao je kad tvoje ime odzvanja. Na kraju smo još jednog izdanja naše emisije Zdravi bili Dalmacijo. Nadam se da ste uživali i danas u dobrom društvu, a pozivamo vas i da ostanete i dalje u nastavku dana uz naš program. Lijep pozdrav!